Hvala Zoltane. Zahvaljujem se evo što ste došli na ovu konferenciju za medije koju sam odlučio održati prije današnje rasprave u Hrvatskom saboru po prijedlogu Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav, prema kojemu zaključku je Odbor za Poslovnik, Ustav i politički sustav u Hrvatskom saboru predložio da Hrvatski sabor uputi na ocjenu ustavnosti pitanja, referendumska pitanja koje su građanska inicijative Odlučujmo zajedno i Dosta, stožerokracije predložili za Hrvatskom saboru za raspisivanje Ustava. S obzirom da smo već proveli raspravu na Odboru za Ustav, očekujem da će da na današnjoj plenarnoj sjednici i raspravi otprilike argumenti biti slični. Pa kako se dijelom tih argumenata duboko ne slažemo, mi u Klubu zastupnika Hrvatske demokratske zajednice odlučio sam da ih prije današnje sjednice ovdje iznesem hrvatskoj javnosti. Naime, na prošlotjednoj sjednici Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav, kolega saborski zastupnik SDP Arsen Bauk zaključio je u raspravi oko Mostovih referendumskih inicijativa da neki ustavni suci u ovoj krizi nisu bili na visini zadatka po pitanju članka aktivacije članka 16. i 17. Ustava Republike Hrvatske, kojim se utvrđivalo da li je zakon o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti i zakona o sustavu civilne zaštite u skladu sa Ustavom, prema kojima takva odluka Ustavnog suda po njima u SDP-u nije bila ispravna, kojega Bauk kaže da upravo tim sucima koji su takvu odluku donijeli, da su zloupotrebili povjerenje SDP-a i da idući put će im SDP takvo povjerenje uskratiti. I kolegica iz Možemo, Sandra Benčić, složila se da ne mogu biti izabrani suci koji su se o istoj problematici, to jest ustavnosti zakona o zaštiti pučanstva i zaraznih bolesti i zakona o sustavu civilne zaštite odredili da je njihova provedba bila u skladu sa Ustavom. Kaže kolegica Benčić, ti isti suci ne mogu biti reizabrani na Ustavni sud jer su zauzeli stav drugačiji od njezinog. I kolega Nino Raspudić, gostujući na jednoj televiziji, kazao je kako mu je zamislivo da oni, misleći na ustavne suce, mogu izvesti nekakvu pravnu akrobaciju u pokušaju da uvjere javnost da je tu nešto neustavno. Ali se nada da to toga neće doći, jer bi to značilo dodatno srozavanje ugleda Ustavnog suda s jedne strane, a s druge strane nas bi to, kaže kolega Raspudić, potaklo možda na referendum o ukidanju Ustavnog suda. I time je zapravo kolega Raspudić ucijenio ustavne suce, ili ćete suditi kako mi želimo, ili vas neće biti. Ovdje je riječ o neodgovornom i nepromišljenom obnašanju, urušavanju temelja demokratske konstrukcije i vladavine prava s tako prizemnim argumentima. Ako sudiš protiv mene, moje volje i želje, onda ne trebaš ni suditi. Dakle, pazite kako odlučujete, jer vas nećemo reizabrati. Takve izjave su nedopustive i predstavljaju izravne prijetnje i pritisak na autonomiju u odlučivanju Ustavnog suda. Prijetiti ustavnim sucima da paze kako odlučuju u pojedinim predmetima, jer im za 2 godine slijedi reizbor, posjećaju na vremena za koja smo mislili da su davno iza nas. To je napad ne samo na samostalnost i neovisnost Ustavnog suda, već i na vladavinu prava kao jednu od najviših vrednota ustavnog poretka. Oporba mora biti svjesna da politički argumenti koje koriste u saborskoj raspravi
ne prolaze niti na Ustavnom sudu, niti na drugim sudovima, ako nemaju za to ustavno-pravnu ili na zakonu utemeljenu argumentaciju. Uz put, što je vrlo važno, kolegice i kolege iz Možemo, iz zeleno-lijevog bloka, kluba zeleno-lijevog bloka ovdje u Hrvatskom saboru, očito smatraju da pojedini ustavni suci koji dijele njihove političke stavove i pravne stavove vezano za primjenu članka 16. i 17. Ustava Republike Hrvatske, za razliku od onih drugih koji takve njihove političke i pravne stavove dijele, mogu biti ponovno izabrani na Ustavni sud. Jer kako drugačije protumačiti činjenicu da je na jučer održanom okruglom stolu u Hrvatskom saboru u organizaciji kluba zeleno-lijevog bloka o ustroju pravosudne vlasti u Republici Hrvatskoj gostovao kao jedan od panelista sudac Ustavnog suda, što je nezabilježeno u parlamentarnoj i ustavno-sudskoj praksi od osamostaljenja Republike Hrvatske. To je izravno suprotno članku 16. Ustavnog zakona o Ustavnom sudu, prema kojem zakonu, Ustavnom zakonu, ustavni suci ne samo da ne smiju biti članovi političkih stranaka, nego u svom javnom djelovanju i nastupima ne smiju osobno iskazivati naklonost niti jednoj političkoj opciji ili političkoj stranci. Osim toga, taj događaj nedopustiv je i s aspekta da taj sudac sutra, prilikom ocjene ustavnosti zakona kojima se definira ustroj pravosudnog sustava u Republici Hrvatskoj, može odlučivati, čime jasno je svoju pristranost iskazao upravo juče kao panelist na okruglom stolu koji je održan u Hrvatskom saboru u organizaciji kluba zeleno-lijevog bloka. Dakle, u oporbi očito postoje dvostruki kriteriji, pa je njihovim zastupnicima dopušteno prijetiti ustavnim sucima jer se u konkretnom predmetu nisu suglasili s njihovim stajalištima i stavovima, dok je s druge strane onima koji se s njihovim stajalištima slažu dozvoljeno i prihvatljivo i nastupati na političkim skupovima političkih stranaka. Ono što je nama u klubu zastupnika Hrvatske demokratske zajednice i meni osobno teško prihvatljivo, to je da su ove činjenice koje sam iznio prošle ispod radara i da osim dva komentara, jednog u Novom listu i jednog u Večernjem listu, niti u stručnoj javnosti, niti u akademskoj zajednici, niti u drugim političkim strankama, pa niti u drugom dijelu medija, nije zabilježeno, prošlo je apsolutno nezapaženo. Ne iznosim ja ova stajališta zbog naše zabrinutosti za ustroj državnih institucija u Republici Hrvatskoj, nego kako bi prije svega ukazali na demokratski ili bolje rečeno na nedemokratski profil oporbe, prije svega lijeve i lijevo-liberalne oporbe. I mi smo u Hrvatskoj demokratskoj zajednici često puta bili nezadovoljni postupanjem državnih institucija, pa i ako hoćete sudbene vlasti. Ali nam na kraj pameti nije palo da bismo zbog te činjenice da su sudovi u Hrvatskoj postupali suprotno našim željima, očekivanjima, ucjenjivali ili prijetili se sucima ili sudovima ili državnim institucijama. Kao što sam rekao, ovo stajalište iznosim i zbog činjenice što je danas u Hrvatskom saboru rasprava o prijedlogu zaključka kojega je predložio Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav i želimo jasno hrvatskoj javnosti razobličiti takove nastupe oporbe koji su već prije svega na Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav izrečene i koje možemo podvesti praktično pod prijetnju i ucjene Ustavnom sudu, odnosno sucima Ustavnog suda. Mi od takve oporbe puno ne očekujemo, a vjerujem i hrvatski građani. Dobili su povjerenje u nekim velikim hrvatskim gradovima, i u Zagrebu, i u Splitu, i u Puli.
Jedino što su uspjeli u proteklih 10 mjeseci nakon završenih lokalnih izbora, međusobno se posvaditi, a rezultat te njihove svađe jesu izvanredni lokalni izbori u Splitu, vjerojatno u Puli. A što će biti u Zagrebu, to nitko ne zna. Evo, moja je želja bila da vas medija i hrvatsku javnost upoznam sa stajalištima oporbe kad je u pitanju ocjena ustavnosti referendumskih pitanja. Evo,